Veliki pozdrav svima! U prošlom videu smo pokazali kako se ovaj trofazni elektromotor spaja na monofaznu struju, a u ovom videu ćemo sa tim elektromotorom sa izmjeničnom sklopkom promijeniti mu smjer vrtnje. Znači kad se sklopka stavi u jedan položaj, vrti u jednom smjeru, a kad se stavi u drugi položaj, vrti u drugom smjeru. Tako da krećemo. Sljedeći koraci su, idemo prvo ovo maknuti. Evo ga, znači ovu plavu vodimo sad na L od ovog prekidača. To je ova tu žica, znači evo tu piše slovo L. Znači nju vodimo od ovog kraja kondenzatora na jednu stezaljku i vodimo ju ovdje na L. Znači to je zajednička točka od ova dva kontakta. Onda imamo tu kontakt 1 i 2, ne vidi se ali piše znači 1 i 2. I onda ovu žicu kontakta 1 spajamo ovdje na ovu smeđu, znači ovdje skroz lijevo. A ovu tu kontakt 2, odnosno ovu plavu žicu, spajamo na plavu žicu ovdje skroz desno. Idemo sad vidjeti kako to izgleda. Sad uključujem motor na napon. Evo ovako. Palimo. Elektromotor vrti u ovom smjeru. Kad ugasimo, mijenjamo na sklopki položaj. I sad vrti u ovom tu smjeru. Evo ga, znači sa sklopkom smo promijenili smjer. Tako da eto, to bi bilo to od ovog videa. Ako imate bilo kakvo pitanje nešto, napišite u komentare, odgovorit ću svima. Tako da eto, hvala vam što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!